i mi smo njegovi. Njegov smo narod i ovce paše njegove. Uđite s hvalama na vrata njegova, u dvore njegove s pjesmama. Hvalite ga, ime mu slavite. Jer dobar je Jahve, dovijeka je ljubav njegova, od koljena do koljena vjernost njegova. Gospodine, danas te želimo slaviti. Želimo slaviti Tvoje ime na različite načine. Crtežom, pjesmom, glumom, recitalima, filmskim uradcima. Hvala Ti na obilju darova koje si poput vode iz vjedra izlio na nas. Gospodine, hvala Ti na posebnoj niti koja nas za nas veže. Tvoji smo i u Tvoje ime sabrani. U Tvoje ime surađivali smo da danas jedni druge oplemenimo i obogatimo. Gospodine, danas svojim nastupima izričemo veliko hvala. Hvala na daru obitelji po kojoj smo stvoreni i u kojoj je Tvoja ljubav prisutna. Hvala što nas obitelj od koljena do koljena uči vraćati ljubav Tebi. Sve molitve i zahvale sazrećemo moleći najljepšu molitvu od Boga naučenu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Papa Franjo je rekao u Puli, kada je proglašavao Svetu godinu milosrđa, da svaki kršćanin treba biti mala oaza milosrđa za sve koje susreće i s kojima živi. I ja vjerujem da ćete vi sada i kroz ovu smotru, kroz svoju pjesmu i sve ovo što ćete nam prikazati na ovoj lijepoj pozornici biti te male oaze milosrđa. I zato vam već sada veliko hvala. Naši voditelji danas će biti, kroz cijelu smotru će nas voditi do kraja, vjeroučitelj Dalibor Velički i Mirjana Srednoselec, a prije nego što ja samo kratko kažem dnevni red, onako grubo, vi ste ga već imali priliku i vidjeti, dala bih riječ višoj savjetnici Ankici Mlinarić. Evo, zahvaljujem predstojnici. Kratko vam želim uputiti od srca jedan veliki pozdrav u ime Agencije za odgoj i obrazovanje. To vaši vjeroučitelji i vaši učitelji i nastavnici koji su vas doveli malo više znaju o čemu se radi i na poseban način pohvaljuju i vas i njih što su unijeli toliko truda da danas pripremite ono što ćete izvesti da ovdje dođete. Danas ćemo se ovdje družiti kao jedna velika obitelj. Kod kuće kad ste u maloj obitelji bude vam sigurno jako lijepo i tamo se najljepše osjećate. A danas ćemo se potruditi ovdje također takav događaj, odnosno okruženje i osjećaj prenijeti. A ja bih sad molila samo jednog malog pomagača, prije nego što damo našim voditeljima riječ, da pročitaju. Pogledajte ovdje s lijeve strane kako nam je naša sestra Krista to krasno uredila vjedra iz koje kapljice polijevaju travu, a u travi jako puno cvijeća. A u svakom cvijetu piše odakle smo se danas sastali. Pa jednog dobrovoljca koji je naučio čitati bih trebala... Evo, znaš čitati? Ajde, dođi. Kako se ti zoveš? Zrinka. Zrinka, prekrasno. A hoćeš ti jednu pomagačicu sebi uzeti? Ajde, izaberi još jednu. Koga si odabrala? Dobro, odlično. Kako se tvoja prijateljica zove? Maura. Odlično, evo ovako. Vi ćete sad najprije Zrinka čita jedno ime odakle, ti drugo i nama reći odakle smo se mi danas svi sastali. Može, Zrinka? Vrpolje, Osijek. Ivankovo, Valpovo. Vinkovici, Vukovar. Velika, Donji Miholjac. Jakovo, Josipovac, Putni Uvaljić. Bonitovački. Sikrivci. Bravo, evo, hvala vam lijepo.
Evo, hvala djevojčicama, pomagačicama, hvala više savjetnici. Dakle, u ovom prvom dijelu prijepodneva imamo 2 bloka vaših kreativnih uradaka. Između će biti jedna mala stanka, potom će biti domjenak gdje ćete se lijepo ukrijepiti i poslije domjenka imamo opet 2 bloka vaših kreativnosti i stvaralaštva, također sa jednom stankom, tako da ćete evo moći se i ustati i malo protegnuti noge. Ništa, ja sad predajem ovaj mikrofon vrijednim voditeljima i uživajmo. Poštovani i dragi učenici osnovnih i srednjih škola, sve vas pozdravljamo na početku druge po redu vjeronaučne smotre Đakovačko-osječke nadbiskupije pod nazivom Jedra. Danas smo se skupili kako bismo pokazali sve ono kreativno i lijepo što radimo, a za što možda nisu neki ostali znali, pa ćemo to sada podijeliti sa svima ostalima. Ja koristim priliku također pozdraviti organizatore, predstojnicu nadbiskupijskog ureda, doktoricu znanosti Teutu Rezo i našu višu savjetnicu Ankicu Mlinarić, kao i sve ostale kolegice i kolege vjeroučitelje koji su ovdje s nama. Poštovani mentori, draga djeco, posebno se vama danas radujem. Želim vam puno uspjeha. Veliko bogatstvo vidim da ste donijeli. To će biti danas i nama veliko bogatstvo. Talentirani su, lijepo pjevaju, recitali, prekrasne priredbe i već sada vidim da ćemo s ovog skupa, s ovih vjedra otići zaista bogati, a to smo željeli danas i postići. Zato veliki pljesak za vas ovdje. A sad na red dolazite vi. Pozivam na prve izvođače koji će nam se predstaviti. Njihova mentorica je sestra Krista Mijatović, a s njom je uvježbavala ovaj program koji ćemo vidjeti učiteljica razredne nastave Valerija Čmelak. Oni dolaze iz osnovne škole Augusta Harambašića, Donji Miholjac. Tema njihove izvedbe jest brak i obitelj u Božjem naumu. Tema izvedbe jest glazbena točka pod nazivom Pjesma za tatu. Izvolite. Utapljamo čudne priče Za ove naše prekrasne mališanje. Od srca im zahvaljujemo, ali im želimo dok se malo druga škola pripremi reći koju pohvalnu riječ.
Ja sam osobno primijetila da je ovo bilo jako lijepo pjevanje, čisti tonovi, tijelom i pokretima ispunili ste cijeli ovaj prostor. Vrlo ste hrabri, a pokreti ruku bili su u skladu s vašom pjesmom. Od srca vam na tome hvala, veliki pljesak molim. Nisam na početku odmah spomenuo, pa zato koristim priliku. Naime, ove godine nam se na smotru prijavilo 21 što osnovna, što srednja škola, što je zaista lijep podatak i lijep broj i nadamo se da će iz godine u godinu taj broj sve više rasti. Također, u našoj prisutnosti pozdravljam višeg savjetnika Dalibora Ađića koji se također pridružio. Mi nastavljamo dalje s programom, na redu je druga ekipa koja dolazi iz osnovne škole Ivana Filipovića iz Osijeka. Je vrijeme ovako brzo prošlo. Da, pričaj mi. Još se sjećam kako smo se zajedno igrali u vrtiću, a sada završavamo osnovnu školu. Sve je tako brzo prošlo. Ne brinite, iako će svako od nas otići svojim putem, uvijek ćemo se sjećati ovih vremena i našeg druženja. Nemoj o tome uopće ni pričati, rastužit ćeš me. Nego Doro, svaka ti čast, sve si lijepo pripremila. Hvala, puno sam se potrudila. Trebalo je pripremiti sve ovo. Ispeći tortu, kolače, kiklice, napuhati balone, napraviti i ispisati pozivnice. Nije ovo bilo lako. Toliko si se potrudila. Jesu li ti baš svi došli? Ne još svi, ostaje još jedan poseban gost. Pa tko to? Svi tvoji najbolji prijatelji su ovdje. Znamo li ga? Sigurno si čula za njega. Zapravo pričali smo o njemu i na vjeronauku. Čekaj, zadnja osoba o kojoj smo pričali na vjeronauku bio je Isus. Želiš reći da čekaš njega? Da, točno njega. Zašto misliš da će on doći? Što to uopće pričaš? Naravno da će doći. On uvijek dolazi onima koji ga iščekuju i pomaže onima koji ga trebaju. Da, Herman, pravo si. Svaki put kad mi je pronašli kuću moje djece, možete li mi pomoći? Žao nam je bako, ali ovaj gost je jako važan. Vjerujem, ako nastavite malo dalje, da ćete ju pronaći. Ovo je izvanredna situacija. Shvatite, moramo ostati ovdje i dočekati našeg gosta. Pa dobro, djeco, valjda će naći, idemo sada. No dobro, valjda nam nije promaknuo, dok nas je baka ometala. O, djeco, znate, ja sam jako gladan i siromašan. Imate li mi što dati? Nisam danas ništa jeo. Žao nam je, gospodine, ali ako vam damo ono što imamo, ništa neće ostati za našeg posebnog gosta. A dolazi vam gost? Da. S programom i na redu je osnovna škola Antuna Mihanovića iz Osijeka sa njihovom vjeroučiteljicom Ružicom Papić. Mi ćemo vidjeti njihov video uradak na odabranu temu Vrati obitelj u Božjem naumu. Tema izvedbe je zamišljena i prava obitelj. Prije nego li pogledamo video uradak, njihova mentorica, vjeroučiteljica, kolegica Papić, htjela bi kratko izreći nekoliko svojih misli. Molim. Hvala Isusu Marija svima. Tema je naslovom Što je obitelj? Htjeli smo kritički pristupiti reklamama koje prikazuju kako su obitelji sretne zbog trgovačkih centara u kojima kupuju. Ali, zbog tehničkih poteškoća, ta se rečenica neće čuti. Ona glasi, nije važno, bitno je da smo to kupili u omiljenoj trgovini. Zapamtite, bitno je da smo to kupili u omiljenoj trgovini. Naslov Prava obitelj prikazuje neke izjave o našim obiteljima. Pisali smo sastave, bojili smo, snimali nekoliko puta, vježbali govoriti, ali vi ćete vidjeti samo dio, 2 puta. Obitelj volimo, iako možda nije savršena, poput obitelji iz reklama. Obitelj je mala crkva, ili, ako hoćete, najbolja Facebook grupa. I evo, pogledat ćemo video uradak učenika osnovne škole Antuna Mihanovića. Koji mandan želite? Nije važno, bitno je da je prava obitelj. Obitelj je prva i životna stanica društva. Ja, mama, tata i ja. Moj brat stalno mora biti pomenik. Ja volim svoju obitelj. Ali ja volim svoju obitelj. Mislim da smo mi jedna vesela obitelj
Uvijek kažu, Vaselka je mala, ali svejedno ih volim. Tata radi u Zagrebu, dođe tek na kraju tjedna. Moja obitelj sastoji se od mame, tate, brata, mene, sestri i mog mlađeg brata. Najbolji od svih nas je moj mlađi brat. Mama stalno govori da čarape sve u ladici, sestra da spremim stol, a tata da pojede. Moja obitelj je jako skromna ekipa. Nije zabavno. Bože, hvala! Bože, hvala na mojem životu! Bože, hvala na mojem životu! Bože, hvala ti što živ sa svom najboljom obitelji. Bože, hvala ti što živim sa svojom najboljom obitelji. Stala je. Ne, rekla je, snimljena je, samo što je on stao, blokirao je on. Ne treba reći. 2 minute. Hvala ti što imamo što je obitelj. U školi Antuna Mihanovića pozivamo naše sljedeće učenike koji će nam prezentirati svoj uradak. Oni dolaze iz osnovne škole Višnjevac, njihova voditeljica i mentorica je vjeroučiteljica Vesna Klir. Oni su po drugi puta na vjeronaučnoj smotri. Uz vjeroučiteljicu Vesnu Klir u realizaciji ove izvedbe sudjelovala je profesorica glazbene kulture Alma Mance. Sudjeluju učenici 6. i 4. razreda. Oni su odabrali temu Milosrdni kao otac, gdje žele ukazati na vrijednosti i probleme suvremene obitelji. Kao i prošle godine, oni će nam se i ove godine prikazati i pokazati na znakovnom jeziku. Izvolite. Želju veliku imam, koju sva djeca mole, da se mama i tata uvijek jako vole. Znamo da puno radite, dragi mama i tata. Ipak nađite vremena za nas i ruke oko vrata. Na kraju želimo reći, mama i tata, jako bismo jako željeli jednu seku ili brata. Da nam se želje ispune, neka svi Isusa mole. Sam i
Nastavljamo dalje s programom. Na redu je Osnovna škola Stjepana Antolovića iz Privlake s njihovom vjeroučiteljicom, mentoricom, sestrom Martom Kovačić. Oni su odabrali za temu ove smotre Svetu godinu milosrđa i predstavit će nam se u dramskom prikazu prispodobe o milosrdnom ocu. Moje rečenice, neću ti posuditi, nisi razumio. Koliko puta ti moram reći ne i vrati mi moje cipele. Ne da, idemo do mame i vidjet ćemo šta će ona reći. Pa sigurno će ti reći ne. Aha, opet vas dvije. Pa cijela okolica vas čuje koliko vičete. Pa kad mi ne želi posuditi ove svoje crvene štikle večeras. Mama, molim te, objasni neke stvari. Mihajla, naravno da ne možeš nositi Gabrijeline štikle. Pa ti si premlada za to. Ni u ravno ne znaš hodati, a kamo mi štikle? Mama, rugaju mi se. Prestanite sve tri. A što sam ja sad napravila? Pa njih gdje se svađaju? Da, naravno. Ti nikad nisi ni za što kriva. Samo smo Gabriela i ja bilo. Ma nemoj, ti si najmlađa i najrazloženija. Uvijek mora biti sve po tvom. Mama i tata ti uvijek sve dopusti. To nije istina. Prekinite i to odmah. Pa ne želim vas više čuti. Budete li se svađale, neće jedan nikuda ići večeras. Jel jasno? Takve vas voli čuti. I mi tebe, Mačice, volimo jako puno. Ti to znaš, jel da? Da, znam to vrlo dobro, a osobito kada vam nešto treba. To nije istina. Vidiš da ti ja pomažem slagati veš. Ti mi pomažeš, ali ove dvije. Eto vidiš, mama, ti najviše voliš Rafaelu. To je istina. To nije istina. Mama, zašto se smiješ? Ova vaša ljubomora na vašu sestru Rafaelu podsjeća jednog mladića koji je također bio ljubomora na svog starijeg brata. Pa sigurno je imao opravdan razlog. Možeš misliti, kao i vas dvije na mene. Mama, hoćeš nam ispričati priče? Hoću. Mihajla, molim te, donesi mi Bibliju. Donošem ormariću pored mokre. Uvijek ja. Najmlađi uvijek najviše nastavlja. Po čitave dane samo radimo, jer opet idemo rano spavati kako bi se budili i opet radili. Pa kad ćemo malo festati? Samo smo na relaciji kuća-polje, polje-kuća. Ja to više ne mogu. Ma daj, pa pogledaj mene. Nije ni meni lako, ali ne žalim se. Pa ko će pomoći oca ako nećemo mi? Znam da, ali... Ajde na večer. Kako je život težak. Samo moraš raditi, a nitko te ne pita kako. Otac je onako više voli brata. Znam što ću učiniti. Tražit ću oca da mi da novac od pola imanja i otići od kuće. A brat neka se brine, otići od kuće. Od kuće? Ali kamo? U svijet. Ovdje samo radim i dosta mi je kuće i posla i svega. A ti se šališ, znajde, kao i ne, ovaj puta sam ozbiljna. Kao što mi po zakonu pripada. Bog je milosrdan. Bravo. Idemo jači pljesak, molim, za Osnovnu školu Stjepana Antolovića iz Privlake. Mjera dobrote i milosrđa u našim odnosima treba biti Božja. Izvrsna ideja, djeco, veliki trud, zanimljiv scenski prikaz, zanimljiva energija vladanja scenom, glumački, izvrsno posloženo. Još jednom molim vas, veliki pljesak. I mi se polako približavamo završetku ovog prvog dijela prije pauze. Na redu je 6. točka u ovom prvom dijelu. Kada ste dolazili u predvorju ste mogli vidjeti izložene učeničke likovne radove koje ćete za vrijeme pauze moći i uživo vidjeti. Međutim, za sve ovdje nas prisutne pripremljena je jedna prezentacija, jedan uradak gdje ćemo moći vidjeti sve uratke, njihove autore i njihove teme. I još jedna samo tehnička informacija, nakon ovog video uratka prije pauze lijepo molimo sve mentore, vjeroučitelji razredne nastave koji su došli sa svojim mališanima da samo na kratko dođu zbog organizacije.
veliki pljesak za osnovnu školu August Harambašić Donji Miholjac i njihovu vjeroučiteljicu Nadu Maroslavac. Osnovna škola Josip Kozarac Josipovac Punitovački, vjeroučiteljica Marina Šijaković. Osnovna škola August Harambašić Donji Miholjac, vjeroučiteljica Jasmina Matošević. Osnovna škola August Cesarac Ivankovo, vjeroučiteljica Marijana Karačić. Gimnazija Vukovar, vjeroučiteljica Sanja Matičić. Hvala vam svima od srca. Prekrasna kreativnost, velika. Oni dolaze pod vodstvom mentorice sestre Slavice Tubak, a njoj pripomogla učiteljica razredne nastave Radojka Birka. Oni će svoju izvedbu imati pod temom Milosrdni kao otac u svetoj godini milosrđa. Program će nam izvesti scenski, odnosno dramski. Ono što je cilj njihove izvedbe i ovoga što će nam pokazati je suosjećajnost i ljubav prema svojim bližnjima. Radila je u podrumu u maloj sobici, čiji je prozor gledao na ulicu. Klaudija je mogla promatrati stanovnike onoga mjesta koji su prolazili pored njenog prozora. Ipak, gledajući njihove haljine koje izrađivala, a u posljednje vrijeme krpala i prekrajala, prepoznavala je mnoge od njih. Imala je uvijek puno posla, jer je u svom poslu bila uspješna i jedina u tom mjestu. Bila je marljiva u svom poslu i usluge je minimalno naplaćivala. Prije mnogo godina umro je muž, a potom i sin. Klaudija u to vrijeme očajavala, čak se i bunila protiv Boga. Molila ga je ponekad za smrt i optuživala ga za to što nije uzeo nju umjesto ljubljenog sina. Jednog dana došla je Klaudiji starica iz njenog rodnog mjesta, koja je hodočastila po svijetu i živjela asketskim životom. Naprijed, naprijed! O, kako si mi, kako živiš, Klaudija! Već te dugo nisam vidjela. Bako moja, teško živim. Ne želim više živjeti. Pa nemam razloga. Umro mi je muž, a prošle godine i moj jedini i najdraži sin.
nekom koji je upoznao na studiju. Ja više ne bih trebala živjeti u ovome malom sobičku i prepravljati odjeću. Lošija misliš, Klaudija. Pa ne smijemo mi suditi Božje planove. Tvome sinu bilo je suđeno da tako rano umre. A tebi, eto da živiš. Pa to ti znači da je tako bolje. A ti se očajavaš samo zato jer želiš živjeti za svoju sreću. A čemu bako, moja draga, živjeti? Ja ću platiti ove jabuke. Ma koji ćeš ti plaćati? Pa ti ne mutati, a ne jabuke. Pa bako, ako je on za jabuke zaslužio batinu, pa što smo mi onda zaslužili našim grijesima? Bog nam je rekao da opraštamo jedni drugima, inače on nama neće oprostiti naše grijehe. Pa mislimo na to malo, ali ne znam. Ma ne znam više. Evo, za ispriku, dopustite da vam nosim ovo suho granje. Ajde, hvataj da vrše malo. Ajde, vrše, kaj misliš da mi se da čekaj? Pa čekaj, čekaj. Ajde, dobar, glavo, sad ćemo mi. Blagoslovio vas Bog, u sve vijeke vjekova. Ja se još jednom zahvaljujemo svim sudionicima koji su nas zaista nadahnuli kroz ovaj svoj scensko-dramski prikaz proveli, da bismo si posvijestili što je milosrđe. Propustio sam pozdraviti i zahvaliti njihovom vjeroučitelju koji je također došao s njima, kolegi Lovri Gnadariću, pa ga ovim putem pozdravljam. A sada idemo dalje s programom. Na redu je osnovna škola Ivan Meštrović iz Vrpolja. Dobar dan. Ja ću vam danas malo pričati o svojoj majci. Moja mama ima puno imena. Jako puno. Vjerovatno više od bilo koje druge mame. Možda i od svih mama zajedno. No dobro, njezino prvo ime je Maja. Tako su je nazvali njezine roditelji dok je još bila mala i nije imala ni jedno drugo ime. Osim njih, tako je zovela njezine dosadne, brbljave prijateljice koje nam nekada dođu na kavu. Mama Maja je vesela i nasmijana, ali nema vremena za igru sa mnom. Njezino drugo ime je Dušo. Tako je nazva tata kad su se zaljubili. Pa vjerovatno zato što mu se nije sviđalo njezino prvo ime. Prekrasno je ovo proljetno cvijeće. Ko je da uberemo? Ko je da odnesemo? Majčici svojoj kiticu zahvale i sreće. Uberite mene, prepunu topline. Darujte me majci, blagosti miline. Ja ću joj dati svu ljubav svoju, jer ja imam najsnažniju boju. U mojim bijelim laticama cvijeća imat će svu nježnost cijeloga svijeta. Uberite mene, moje modro, smireno lice, u nebeskim laticama čuje se crkut ptice. U svakoj mojoj latici je tajanstveni trag. Uberite me, bit ću vašoj majci poklon drag. Moj cvijet će vašu majku grijati i kada je tužna, ona će se smijati. Uberite nas sve, namjera je važna, jer u svakoj našoj latici poruka je snažna. Dat ćemo vam danas kiticu cvijeća, darujte je majci, nek je prati sreća. Što se to čuje? Proljetno cvijeće se osmjehuje, svoj život našoj majci posvećuje.
sve čuje. Sretan ti mama, majčin dan, ovom kiticom cvijeća, obasjan. Nego i ljudi s kojima svakodnevno provodimo vrijeme, kao što su prijatelji iz razreda, ljudi koje susrećemo u crkvi. I iako imamo uspona i padova, nesuglasica, neslaganja i slaganja, svi smo mi jedna velika obitelj u Božjem naumu. Bog je milostiv i ti budi, veliko je srce kod malih ljudi. Pomozi onome koji ima manje od tebe, misli na druge, a ne samo na sebe. Onaj tko je gladan, nek postane sit, a onome žednom daj vode pit. Budi katolik, primjer dobrog čovjeka, jer onaj kome pomogneš, pamtit će te dovijek. Blago, odlično. Pa neka i ovaj video uradak bude poučan i meni i vama. Hvala još jednom učenicima i mentorima osnovne škole Ivana Mažuranica i Čimovaca. Počevši od sada, dakle sada je 12:25, malo manje, pa do 13 sati. Robate! Bravo, ide bježi, Marija. Malo makat slobodno. Odlično. Znači, mi to trebali staviti na stranicu. Život baš piše romane, a moj je život tragikomična priča puna apsurda. Kako sam jadna, pričam sama sa sobom. Kako i ne bi kad me kod kuće uopće ne doživljavaju. Kao da sam neka dekoracija ili ukras na zavjesama. Dosta mi je svega. Ajde, nisu čerce. Od kući nisi išao ovdje sama. Ovdje se nešto dogodilo. O, to ste vi, Fradujo. Oprostite, nisam vas vidjela. Nema mala pročakulat. Pari mi se da se nešto muči. A, oni moji. A čas su bili skrivili. Joj, teško je to za objasniti. Zaboravite, prekomplicirano je. Ne libi se ti ništa. Naslušan sam se ja, fenomenalnih štorija u svome životu. Ne bi vjerovala. A dobro onda. Recite, trebamo li uvijek slušati svoje roditelje? Biblija nas uči da poštujemo roditelje, ali dođe onaj moment kad dite odrasta mora donijeti fatalnu odluku. Tad ga roditelji mora dopustiti. Kako da rečem? Mora dopustiti će ih niza, a to im teško pada. I oni trebaju odrasti i prihvatiti neminovnost rastanka. A i oni su ostali svoje roditelje i krenuli u svijet. Takav je životni ciklus. A slažem se, a samo
Roditeljima je jako teško presjeći pupčanu vrbicu. A čaču im ja, taki je zakon. Htjela sam vas još nešto pitati. Reci slobodno, kada ću ti znati odgovoriti. Moramo li se svi udati? Ja se još ne vidim u braku. Imamo 10 prsta na ruci, pa nije svaki isti. Tako, i svi ljudi nisu isti. Neki nađu sreću u braku, a neki budu sretni na neki drugi način. Zato gledaj, oči u oči, dragi moj spasitelj. Da se mene pita, ja bi ti je odmah, ali ti si gospodar. Sve u svoje vrijeme. Kokce, kupe kokce kod Canule. Jes vala ladno večeras. Ko nikad. Evo su mi se i umjetne trepavice pokočilo od zime. A meni se lokacija zalijepila za tanku. Nego jesi ti zaradio šta? Kakva je kod tebe fiskalna situacija? Ma kakav će biti? Ja bi vjerama sam, ne. A ja nisam s ove. Marinom Sabljić i Ninom Salatović te... Marina Sabljić, Nina Salatović te Sanja Matičić također su pripremile i sljedeću točku. Vidjet ćemo temu Svetu godinu milosrđa, odnosno milosrđe, Božje milosrđe prema čovjeku, milosrđe u obliku oprosta i ljubavi. I imat ćemo interpretaciju autorskog rada koje je djelo i koje će izvesti Antonio Krizmenik. Potom gorak što umjesto vena, razumom poteku ponukane sjetom, slete se u noge, a zaluđeno cvile, vape da lutamo nepoznatim svijetom. Traži narod pohlepan, ta nikad nije dosta. Tako bilo je, i jeste, i bit će valjda dovijek. A misle da ne robuju opimu grijeha. No misli tek su misli, a čovjek tek je čovjek. Pronicavost nas tvoja, Gospode, govoru nauči. Mi nauči smo sebe kako laži izustiti. Podario nam ruke zdrave, naučio raditi. Mi nikad nismo naučili oružje pustiti. Vid nam Bože podari da vidimo što stvori. Počeli smo okom ljubiti, samo izvanjsko. Čusto svako osmisli i mudrost koja podari. Scenografija je spremna, vjerujem i izvođači. Na redu je srednja ekonomska škola braće Radiša iz Đakova. Njihova voditeljica i mentorica je vjeroučiteljica Nataša Šantić i pripravnica Anita Lučić. Oni su se odlučili za temu Brak i obitelj u Božjem naumu. Naslov samoga rada, odnosno izvedbe, je brak i obitelj, nesreća ili blagoslov. Nego te vi meni, djeco moja, recite kako ste vi proveli svoj dan danas, sine? Kako ste bilo? Odlično, hvala drago Bogu. Čerce moje. Pa eto, škola je završila, sad su matura, priprema. Ajmo sada svi. Ajde. Može. Ajde, komšija, živio u meni. Svetan imendan. Hvala. Dobra si mislim kad ćemo već u žatveni da se pomolimo, jel? Sina i Duha Svetog. Dragi Bože, blagoslovi mene
moju familiju, naše komšije i ovaj U mora nosi lutanja, sve dok me tvoja ljubav, Bože, nije dohvatla. Sve dok me tvoja ljubav, Bože, nije podigla iz vrata. Samo tvoja ljubav. Htjeli svijet pokoriti. Krotka ljubav je strašna snaga koja nema ništa slično na svijetu. Dostojevski, braća Karamazov. Isti autor je napisao i ovaj. Ne može se ljubav stvoriti ni iz čega samo Bog stvara. A mi tvoje gledamo se i čudimo, da u naše srce silazi Bog i naše sklonjene glave i bespomoćne ruke jako najljepša i najveća molba što je ikad vjernik izrekao Bogu svom. Božo Lujić, pobožnost. Omja Vincita Mor Vergil, Love Conquers All, William Shakespeare. Što čovjek nekog bolje poznaje, to više voli. Graham Greene, kraj. Svoju ruku, jer ljubav je jaka kao smrt, ljubomora teška kao grob, sve vode je ne mogu gasiti, niti je rijeke potopiti, sve vode je ne mogu gasiti, niti je rijeke potopiti. Ustani, Dragano. Čovjek opterećen križem svoga života zamolio je Boga da skine križ s njegovih ramena. Njegov križ mu je bio pretežak. Planirao je mnogo toga više u životu, a to nije postigao. Suočio se s realnošću života. Brak, posao, obitelj. Sve mu oduzimalo mnogo vremena, da nije imao vremena za svoju obitelj, svoju djecu, za ne kvalitetne trenutke koje je planirao. Njegov križ činio mu se pretežak i zamolio Isusa da skine križ sa ramena, ili da mu da jača ramena da može nositi svoj križ. Vapio za Isusom, neka skine križ njegovih leđa, neka mu daruje neki drugi križ. Nije on sposoban nositi taj križ, želi drugi, lakši križ. Vidio je kako drugi ljudi lakše prolaze u životu od njega i kako njegov križ je pretežak za njega. Odložio je svoj križ uz Isusov križ. Bilo je ondje drugih križeva, poslušajmo kakvih. Svi mi želimo odrasti prebrzo, no ja sam morala još brže. Uvijek zavoljeti ono što u biti ne voli u svom životu. Isuse, ja ti zato dajem svoj križ, uskrsni moj život svojom ljubavom. Izgubila sam posao, propala tvrtki. Ne mogu naći posao već godinama. I živimo jedino od muževe plaće i mirovine njegova oca. Osjećam se beskorisno, a jedina utjeha su mi sezonski poslovi, no tada sam tužna, usamljena, bez muža i djece. Isuse, darujem ti svoj križ. Kada je odabrao križ, Isus ga upita: čini ti se ovaj križ dovoljno lagan, hoćeš li ga moći nositi? Ovaj ću lagano nositi, uz tvoju pomoć. Isus mu odgovori: to je onaj tvoj križ, križ koji si skinio, za koji si mislio da ti je pretežak. To je križ tvoga života. Darovao sam ti lagana ramena da ga nosiš. Darovao sam ti obitelj, prijatelje, rodbinu, sve one koji će ti pomoći sa mnom nositi tvoj križ. Poslušajmo kako su prošli drugi križevi.
u nevolje mole i tim vrlinama slatkim uzvratit zahvalnost vole. Jer milosrđe, sućut, mir i ljubav, to Bog je, Otac naš blagi. I milosrđe, sućut, mir i ljubav, to čovjek je, sin njegov dragi. Jer milosrđe ima ljudsko srce, a sućut ima ljudsko čelo. Ljubav ima ljudski božanski oblik, a mir ljudsko odijelo. Stog svaki čovjek podneblja svakog, koji je u nevolji molio šir, moli taj ljudski božanski oblik, ljubav, milosrđe, sućut i mir. I svatko mora voljeti ljudski oblik, pogana, Turčina ili Židova koga, gdje stanuje ljubav, milosrđe i sućut, tu stanuje i Bog. Kad osjećamo da smo sami i kad čini se da samoća slama, negdje u dubini jači je tvoj glas, ja sam s vama. Kad osjećamo da smo slabi i kad padamo kao ti na križnom putu, tvoja nas ruka drži, čuva nas u srcu, u najdubljem kutu. I kad osjećamo da si dalek i da nisi blizu, i kad tvoja nam snaga treba, kad toliko toga imamo za reći, tad spušta se milost sa samoga neba. Kad osjećamo da je život grubi i da razumijevanja nigdje nema, kad svijet negdje okrene nam leđa, tvoja se ruka za obranu sprema. Kad osjećamo da surove gazimo staze i kad one postaju sve tvrđe i tvrđe, tad nam preostaje samo jedno, uzdati se u tvoje milosrđe.
Bukić. Suze jedne vukovarske kćeri. Čuvaj me, oče. Kada budem najtužnija, ti budi moja utjeha. Kada budem najsretnija, ti budi moj osmijeh. Kada plačem, ti, oče, budi moja suza. Kada razmišljam, ti budi moj mozak i kad se zaljubim, ti budi moje srce. Samo budi tu. Kad me teret životnog križa jednom sruši, oče, ti mi pomozi da ustanem. Ne napuštaj me nikada. Koliko je već prošlo da te nema? Znaš, pitam se tako nekada, jesi li ponosan na svoju malenu? Tata, jesi ponosan na mene ovako kakva jesam? Voljela bih da me možeš podriti kada odustanem od svega, pa same sebe. Tata, da si tu kad me zezaju i rugaju se. Ali znaš, više od svega voljela bih da vidiš braću. Doista se slični tebi. To se ono nešto što se riječima ne može opisati. A sa tebe u sebi. Sigurno se pitaš kako je majka. Takico, majka je dobra. Iako znam da nije prošla noć, da joj obraze nakvasi ponekad suza za njenog vojnika kojeg više nema. Kojeg sada spava. Umorio ga je rat. Umorili su ga gubici prijatelja koji su, eto, dali život za ono što i ja danas imam. Hvala, tata. Hvala su vi vojnici koji su mi poklonili ovako predivan poklon, ovako ljubav prema domovini, prema svemu za što je vaša krv tekla, svemu zbog čega su prolivene suze svih majki, kćeri, baka, prabaka, očeva i djedova. Odmorite se. Vaši sinovi i kćeri nastavljaju vaš put, vašu misiju. Evo, opet je došao taj 18. 18. Posljednjim dijelom naše vjeronaučne smotre, to je dodjela priznanja za sve sudionike. Kako bismo što uhodanije i jednostavnije slijedili ovaj završni dio, dakle, prozvana ekipa, prozvana škola, svi koji su prisutni, svi koji su prisutni, neka se popnu, sa vaše desne strane na pozornicu, primit će priznanja ili jedan učenik, učenica ili mentor. Nakon toga malo ćete ostati na pozornici da se zajedno fotografirate i poslije toga ćete se spustiti sa druge strane pozornice. Evo, odmah na početku pozivam sestru Kristu Mijatović i osnovnu školu August Harambašić iz Donjeg Miholjca da nam dođu i da im se uruče njihova priznanja. Izvolite, možemo se malo zapisati.
A dok se oni fotografiraju, neka se pripremi osnovna škola Ivana Filipovića iz Osijeka sa njihovom vjeroučiteljicom Sanjom Srnović. Možemo im zapljeskat, pozdraviti za njihov nastup s ono što su pokazali. Čestitamo još jednom, svima će biti uručene zahvalnice. I Ante Vuković, uprostite. Dobro, dok se oni pripremaju za fotografiranje, ja ću zamoliti da nam se pridruži kolegica Vesna Krir i njena kolegica Mance, ako je tu, je. Osnovna škola Višnjevac. Možemo zapljeskati još malo jedni drugima, bravo. Mogu nam se polako pridružiti učenici i učenice osnovne škole Stjepana Antolovića iz Privlake sa svojim vjeroučiteljicom. Naš velika udaljenost, ništa se ne vidi. A sada nam se mogu polako pridružiti i učenici iz osnovne škole Josip Kozarac. Čestitamo još jednom, možete zajednički zapleskati jednim drugima. Čestitamo. A pozivam i osnovnu školu Augustnice Sarec iz Ivankova sa vjeroučiteljicom Marijanom Karačić da nam se pridruži, ako su ovdje, jesu, odnosno zamjena je umjesto vjeroučiteljice došla. Hvala vam. Čestitamo. A sada pozivam osnovnu školu Ivan Mekštrović, Vrpolje, čini mi se da ovdje nisu, morali su otići, ali je zato osnovna škola Sikirevci ovdje sa svojom vjeroučiteljicom, sestrom Petrom Tomar, a ovo što ste pokazali, a vjerujem i dogodine pokazati. Bravo za naše svijeće. Čestitam. Mogu kamera pa samo odraditi svoj posao. Izvolite. Čestitamo još jednom svima. A sada pozivamo mentore i učenike i učenice gimnazije Vukovar. Neka nam se pridruže na pozornici kako bi primili svoje zahvalnice. Izvolite. Dok se oni fotografiraju i pripremaju, ja ću lijepo zamoliti da nam učenici srednje škole iz Đakova, ekonomska škola Braće Radića, budu u pripremi njihova vjeroučiteljica Nataša Antić. Čestitamo. Čestitamo. Bravo za vas. Sad morali ranije otići, ali zato je vjeroučiteljica vrijedi kao barem moje učenike. Bravo za vjeroučiteljicu, do kraja ustrajna. A neka nam se pridruže učenici iz ekonomske i upravne škole Osijek sa vjeroučiteljicom Lucijom Savonić će se fotografirati. A neka u pripravi budu učenici iz Vinkovaca, gimnazija Marijan Lejković. Dolazne, primite svoja zahvalnice. Izvolite. Čestitamo. Bravo.
Neka nam pravnosti bude tehnička. Bravo, ovo zaslužuje zaista pljesak. Vi koji niste bili, puno ste propustili, ali kako stvari stoji, imat ćete se vidjeti. Čestitamo još jednom. Lijepo molim da kolegica Valentina Kadić iz gimnazije AG Matoš iz Đakova pripremi svoju ulaz iz gimnazije Angela Gristava Matoša iz Đakova koji su isto bili izvrsni. Hvala lijepa. A ispred ekonomske i trgovačke škole Ivana Domca iz Vinkovaca, kolega Josip Đakula i Tina će na pozornici primiti priznaje. Čestitamo. Izvrstan nastup. A lijepo molim, čini mi se da su nam se sada pridružili osnovna škola Vladimira Becića iz Osijeka, Lovro Padarić i gospođa učiteljica Radojka Vilhelm. Neka se pripreme, mogu nam se pridružiti na pozornici. Inače, baka poslije dijeli autograme, stavite u redu. Čestitamo, možete se skupiti na fotografiranje. Pozivamo učenike i učenice iz osnovne škole Augusta Harambašića da dođu na pozornicu. Dakle, njih ćemo ovako zajedno ćemo im uručiti priznanja. Čestitamo još jednom iz ove koji su se likovno izrazili. Bravo za vas. Duhovna obnova za sve nas. Jer kad smo vidjeli onaj dugački dnevni red, mislili smo pa nekako nam je to previše, kako ćemo biti preumorni. A dogodilo se suprotno, jer ste nas obasuli stvarno ovim proživljenim duhovnim sadržajem na jedan način na koji se može dogoditi samo na smotri Vjedra. Zato vam velika hvala i vjeroučiteljima, mentorima, profesorima, suradnicima, našim članovima povjerenstva, voditeljima i evo, vidimo se do godine s vam dobro. Možemo se ustati. Evo, sestra će nam Petra ovdje zapjevati, a mi ćemo je se pridružiti. Mi još ne znamo kako treba moliti, zato podsjeće dajemo. Mi još ne znamo kako treba moliti, zato podsjeće dajemo. Primi naše srca buket bijeli, primi ovo cvijeće ljubavi. Srca smo ti svoja u njem dali, u njem nam je život cijeli. Primi naše srca buket bijeli, primi ovo cvijeće ljubavi. Srca smo ti svoja u njem dali, u njem nam je život cijeli. Slava Otcu I Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. sve nas blagoslovio i svom imenu sačuvao, trojedini Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Lijep pozdrav svima, sretan put, vidimo se do godine. Neko je bio naučnica
bočice, alke, neke srebrna boja, ako netko zna da je nešto izgubio, da se javi naprijed. Neko na auto. Hoćete me sačekati u kombiju? Svi ću kombiju. Jel on menjamo? On menjamo kuću. Što? Ne idemo na kombiju, idemo na kombiju.